Vučić, izvolite. Poštovane kolege, novi Zakon o zemljišnim knjigama, 93 strane plus dodaci, 243 članaka, ali u svakoj organizaciji od vojske do poduzeća forma uvijek prati funkciju. Kakva je situacija na terenu? Kakva je situacija tamo gore? Državna geodetska uprava digitalizirala je, kažu, 68 koliko katastarskih općina, pilot projekti su bili Zadar, Požega, mislim da su oni gotovi, u to je uloženo 48 milijuna kuna po mojem saznanju, ali ta digitalizacija je uzalud zato je li imate 5% zemljišnih knjiga koji su ispravno uknjiženi. Šta je s ostalim knjigama? Šta se tu događalo i šta su uzroci ovoga svega nereda što mi danas gledamo, koji se non stop blokiraju u mainstream medijama? To ne zanima ljude u ovom Saboru većinom, većina ljudi to ne zanima, osim neke pojedince. To ne zanima mainstream medije, ali uzrok i odgovor je uvijek na izvoru. Ja sam prije godinu dana čitao 5 minuta samo imena poduzeća oduzeta nasilno nakon 45. godine. To su cijele zgrade. Stari Zagreb je nestao tamo gdje je logor Kanal. Tamo su poubijane starozagrebačke obitelji i znamo ko se je uselio u najelitnije četvrte u Zagrebu. Primjer, Stjepan Hršak, egzekutor OZNE, koji živi na Tuškancu 61, umro je prije 2 godine, to nikog nije zanimalo, nikom ništa. Čije je to vila bira gore? Usklađivanje zemljišnih knjiga s katastrom. Pa neki postupci neće početi do 2020. godine, po mojem saznanju, što sam čitao. Svake normalne države imaju neke standardne procedure, normalne države, ali ovo još nije normalna država jer je naslijedila ono najgore iz bivšeg sustava i to nismo riješili. Primjer, Ontario, provincija, Kanada, angažirali su privatnu tvrtku i oni su za 10 godina sredili od papira, digitalizirali 5,5 milijuna čestica, imate zračne snimke, geodetske uređenje, PIN broj koji dobijete kao za karticu i sve vidite jednom klikom na internetu. I vidite dogradnje, šta se smije raditi, šta se ne smije. To su uređene države, ali ovdje još imamo, ja bih rekao, nekakvu državu zvana Kroslavija. Šta je s temeljima privatnog vlasništva? Imate rješenje suda o nasljeđivanju, ako ste naslijedili to, kupoprodajni ugovor i valjan dokument koji je protokoliran u zemljišnim knjigama i u katastru. Šta imate u Hrvatskoj? Je to jednostavna stvar, ali ne. Jer nismo riješili te probleme još gdje su spaljivani dokumenti sustavno. Imali Benkovac uopće zemljišnih knjiga? Ne samo da su spaljivali zemljišne knjige, katastar iz 19. stoljeća, a to u 2 rata, a nastavili su u ovom ratu. Ono što su počeli šumski banditi tamo 40. godina, 50. godina. Njima je odgovarao taj javašluk zato jer se mogli lakše otimati ljudima svoju imovinu, privatno vlasništvo. I danas gledamo, to je otvorilo vrata, tome će govoriti zastupnik Culej kasnije, otvorilo je vrata nacionalno osvješćenim kriminalcima u lokalnim sudovima, općinama, gdje su se ljudi u sprezi, pojedinci, kriminalci u spregu sa lokalnim sudovima i drugim karakterima, šerifima, upisivali na tuđu imovinu. Imate članak 5. Zemljišne knjige vode općinski sudovi. Evo, šta to znači? Gdje je kontrolni mehanizam i provedba ovoga na terenu? To ćemo vidjeti. I to more birokracije i administracije je još jedan razlog, na svakoj stupnju neko traži mito i to je generiralo korupciju. A ta forma bez funkcije neće nigdje ići. Šta je s onima koji su ušli nelegalno u tuđe posjede? To sam spomenuo. Taj zakon je još 5 godina produžen i to znači da su svi zakoni i rezolucije Europskog Vijeća Europe, Europskog parlamenta su u Hrvatskoj pisane olovkom da se mogu selektivno, samo brišete što vama valja, ne valja, a drugo ostavite kasnije, dok svi nasljednici ne umru, na primjer, i nikom ništa. Šta je rezolucija 1096 Vijeća
Europe o uklanjanju nasljeđa totalitarizma. Ništa. O tome se šuti ko zaliveno, tu neki igraju, neki ovdje, mi govorimo o zemljišnim knjigama, a druga najveća partija u državi zagovara kolektivizaciju iz '45. i seljačka stranka njih podupire. Pa to je čista farsa. Toga nema na Marsu. Kako srediti zemljišne knjige? Kako? Ko će srediti zemljišne knjige za Zrin, jedan od desetke hrvatskih naselja gradova, gdje su Hrvati pobijeni, otjerani i gdje je njihovo oteto njihovo zemljište i dato jednoj drugoj manjini. Evo, imate samo za Zrin 2855 čestica. Šta je s Borićevcom? 3000 nešto više čestica, pašnjaci, livade i tako dalje. Hrvat se ne može dan danas tamo vratiti. Šta je s Udbinom? Ne samo da su samo naša groba preorali, imate na Mirogoju 1450 groba domobrana i da su nam satrali kolektivnu memoriju, nego su tu pljačku nastavili i niko danas na to nije reagirao. Upućeni su ovi informaciju, traži se rješenje od USKOK-a, Bog pomogao državi da imaju pučko pravobraniteljsko ova naša Mis Vidović. Ja ne znam čija prava ona brani. Jer čuje išta o ovome što se događa. Naravno, druge zemlje su proveli restituciju. Bugarska, na primjer, vratila je sve svoje što je trebala vratiti. Danas ću kasnije, nije sad vrijeme za ovo, ali govorit ću danas o kome je oteta imovina u slobodnom govoru i zašto nikad nije vraćena natrag. I zašto mi smo još zaglavili u jednopartijskom sustavu, ta forma i funkcija uopće neće, tu nema nikakve sinergije između ministarstava, to je dokazano po ovome, ako je samo 5% zemljišnih knjiga ispravno uknjiženo. Mikrokozam ovoga svega sam jutros našao u kabinetu, u uredu nezavisni za Hrvatsku, naš tajnik, žive na Čiovu, tamo mu obitelj generacijama, dolazi čovjek i traži provjeru zemljišta, a zemljište se vodi na čovjeku koji je umro prije 100 godina. To je Hrvatska država. A šta su korijeni svega ovoga? Kad će neko se dignuti ovdje i reći ovi koji se ovdje sjede danas i medije, da su korijeni toga da je provedena pljačka od najveće kriminalne organizacije u povijesti, da Komunistička partija Jugoslavije, čiji članovi prerušeni danas su demokrate i kozmopolite sjede ovdje danas. I to su korijeni svega. I dok se ovo je samo puka forma što sam rekao. Dok nemate istine, ovo je silovanje zdravoga razuma, ljudi šalju mjesecima, godinama ove zahtjeve za povrat imovine, nikom ništa. I mi danas razgovaramo u jednoj postkomunističkoj državi koja još nije izašla iz tog jednopartijskog sustava, razgovaramo o privatnom vlasništvu koji sveten je u svakoj drugoj državi. Hvala. Sada je na